Dobrodošli u moj prvi video. Danas ćemo snimati kako napraviti slime. Dok ćemo raditi slime, meni će pomoći moja prijateljica Nika. Bok. A sad krenimo. Okay. Prvo ćemo stavljati ljepilo. Mi ćemo ga dosta malo stavljati, ne dosta puno. Evo, ljepilo je stavljeno. Hoće trebati još i ne. Pa budemo vidjeli koliko će biti. Sada ćemo staviti pjenu za brijanje. To je Nivea. Najbolja. Malo staviti. Ok. Evo. Mogu je miješati i mene. Može. Sada ćemo to izmiješati. Sad ćemo mi još malo ljepila. Nisi skinula. A nisam skinula. Ali što uspjela? Ne još. Sljedeći je borax. Njega stavite jako malo, pošto je on dosta jak za slime. Ja ga možete ti nešto. Evo, malo se počeo raditi. Još još stavim. Možda. Još malo boraksa ćemo staviti. Da. Pošto smo jako malo. Pošto smo dosta stavili ljepila ovaj put. Da. Evo ga. Polako se već radi. I lijepo će izgledati. Bijeli. Da, bijeli će na kraju biti. Izgleda će biti fluffy slime. Fluffy. Ja sad još malo te kuka da se ne lijepi. Da. Borax je pijene da se ne lijepi. Borax. Možda... Ajde, profesionalka će nam to napraviti. Pa već ima svoj YouTube kanal. Evo naš slime. Kako bi to izgledalo? Evo, vidite slime. Evo, probaj ti. Evo, dobar je. Skrivo kao kruh. Smije se za kruh. Hoćemo ga još malo? Kaj? Gdje dosta? Kaj još malo? Pijeni. Gdje dosta? Jako malo. Sad ćemo staviti još malo pijene. Dobro. I malo miješaj ga. Probam. Sada je još bolji. Evo, ako vam se sviđa ovaj kanal, molim vas, lajkajte nam i subscribeajte nas.